Sada nakon ovog kratkog scenskog performansa slijedi drugi dio filma Lice djece. Da. I Vladimir. I Vladimir. Teškog srca, ali pun dobrih namjera, Jean polazi na put kući. Gledao je selo kao da je bio odsutan godinama. Prag, kuća već izgledala drugačija. Želim ući u vlastitu kuću, eto što.
nikada ne puštam nikoga. Ko ti je rekao da možeš koristiti moje bojice? Mama. Ja spavam u toj sobi. Ti spavaš u maloj sobi, straga.
slušati jer sam ja sada tvoja mama. Tada ću te voljeti i bit ćeš moj mali dječak. Djecu koja su mi izbrali sanjere, ona su ljena. Da, gospodje. Užina. Drugome, već se voljeti i pomagati. Sad primijetio majčin broš.
prvog tjedna netrpeljivost između djece bila je očigledna.